prolazi izgradnja autoputa Zagreb-Sisak, on je dio, on je jedna od faza, znači čvora Sisak-Sisak. Trenutno smo u fazi izrade projektne dokumentacije, znači za ostalih 2,6 km do spoja sa autocestom. Očekujemo raspisivanje natječaja ove. Aldovo smo završili sanaciju, znači pregledi svih mostova su napravljeni prošle godine netom nakon, odmah nakon potresa. Znači mi smo izvršili sve preglede i krenuli smo izradu projektne dokumentacije. Projektna dokumentacija za most Galdovo je bila gotova, raspisali smo natječaj, vrijednost investicije je bila oko 2,5 milijuna kuna.